Dobra večer, gledate Dnevnik. Evo što izdvajamo. Na današnji dan prije 31 godinu rezervisti JNA dolaskom u Mostar napravili tihu okupaciju ovog područja, želeći ga prisvojiti i ostvariti velikosrpske planove. Međunarodna zajednica konačno mora preuzeti odgovornost za ono što je činila proteklih 20 godina, poručila europarlamentarka Željana Zovko. Odavanjem počasti poginulim hrvatskim braniteljima i svečanom sjednicom općinskog vijeća, proslavljen dan općine Kupres. U Londonu pokopana britanska kraljica Elizabeta II. Posljednjem ispraćaju nazočili gotovo svi svjetski čelnici. Otvorena 15. po redu sajamska manifestacija Dani šljive prozor rama 2022. Iako se istina o Domovinskom ratu u BH javnosti gotovo svakodnevno nastoji iskriviti, činjenice im ne idu na ruku. Svjedoče tome hrvatski branitelji iz BiH i Hrvatske koji su kroz Hrvatsku vojsku i Hrvatsko vijeće obrane, podnoseći brojne žrtve, uspostavili mir na područjima na kojima danas živimo. Prisjećajući se današnjeg dana 1991. godine, kada su srpski rezervisti napravili tihu okupaciju ovog područja, želeći ga prisvojiti i ostvariti velikosrpske planove, hrvatski branitelji iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine podsjetili su na njihovu borbu i žrtvu. Tada smo mi bili svi hrvatski dragovoljci i bili smo svjesni da moramo braniti svoja vjekovna ognjišta. Kasnije, zbog administrativno-političkih barijera, nastale su postrojbe HVA i HVO-a, odnosno to su bile i tada jedinstvene hrvatske snage koje su branile prostor od srpskog agresora, odnosno branili su vjekovna hrvatska ognjišta. Zajedno u ratu, zajedno u miru. Kako tada, okupili su se i danas u Mostaru i to branitelji četiri županije. Splitsko-dalmatinske, Dubrovačko-neretvanske, Hercegovačko-neretvanske te županije Zapadno-hercegovačke. Mi se osjećamo kao jedan narod, poglavito hrvatski branitelji. Vi znate da u Domovinskom ratu niko od nas nije pitao ko je i odakle. Bitno je bilo da uzme pušku da brani svoju domovinu i zato nam je posebno drago što smo danas ovdje, što možemo zajedno sa našom subraćom iz Herceg Bosne obilježavati ovako nekakve značajne datume za obranu, ja bih rekao, cjelokupnog prostora i Herceg Bosne i Splitsko-dalmatinske županije, jer u Domovinskom ratu nije bilo granica, nije bilo gledanja ko je na kojem položaju. Svima je bio samo jedan jedini cilj da se neprijatelj zaustavi. No te činjenice u BH javnosti danas se gotovo svakodnevno iskrivljuju. I ono što je HVO uradio u Domovinskom ratu žele prisvojiti. Ja sam upozorio u više navrata da mi moramo čuvati dignitet i istinu Domovinskog rata, da moramo čuvati vrijednosti Domovinskog rata, jer vrlo lako oni koji su rekli da to nije njihov rat danas žele reći da su oni branili Bosnu i Hercegovini. Mi točno znamo što smo branili i što smo obranili. Dio slobodarski dio Bosne i Hercegovine koji je hrvatski narod obranio smo unijeli u temelje Bosne i Hercegovine, želeći zajedno sa druga dva naroda i svim žiteljima Bosne i Hercegovine graditi jednu modernu, suvremenu Bosnu i Hercegovinu. Hrvatska vojska je uvijek bila zajedno i u Bosni i u Hercegovini i u Hrvatskoj. Hrvati su uvijek bili spremni položiti svoj život za prostore gdje obitavaju, bilo to Bosna, bila Hercegovina, bila Hrvatska. Njegujući vrijednosti iz Domovinskog rata, hrvatski branitelji suradnju su nastavili i danas, i to kroz projekte za braniteljsko poduzetništvo, rade na poboljšanju kvalitete života. U okviru današnjeg programa otvorena je izložba fotografija iz Domovinskog rata te održana tribina Zajedno u ratu, zajedno u miru. Želimo da se branitelji dodatno uvežu. I ova današnja tribina i izložba ratnih fotografija sve služe u svrhu promocije protiv rata, njegovanju naših vrijednosti iz Domovinskog rata, ali i promocije da dokažemo da su danas branitelji svjesni i odgovorni ljudi koji žele surađivati u neratnim pričama, a njegujući vrijednosti iz Domovinskog rata.
Podsjetimo, u listopadu 1991. godine napadnuto je i selo Ravno u sjeverozapadnom dijelu Popova polja, što je događaj kojim de facto započinje rat u Bosni i Hercegovini, za koji je tadašnji predsjedavajući BH predsjedništva Alija Izetbegović kazao: "To nije naš rat." Međunarodna zajednica konačno mora preuzeti odgovornost za ono što je činila proteklih 20 godina, poručila je europarlamentarka Željana Zovko. Ističe kako je prva adresa za ispravljanje odnosa visoki predstavnik, politička figura kakvu ostale zemlje ne poznaju i koja ne može dugoročno biti dio države koja želi biti članica Europske unije. Hrvatski predsjednik Zoran Milanović u lipnju nije krio razočaranje što BiH, za razliku od Ukrajine i Moldavije, nije dobila status kandidata za članstvo u Europskoj uniji. S druge strane, europarlamentarka Željana Zovko kaže kako je unutar Europe Bosna i Hercegovina velika sigurnosna tema, dok spomenuto istraživanje o raspoloženju za ulaskom u Uniju za BiH daje rezultat od 76%. Pa Bosna i Hercegovina bila je najbliže kandidatskom statusu za Europsku uniju, međutim, zbog svega onoga što su učinili bosansko-hercegovački političari, ja znam se o kome je riječ, znači većinskog predstavnici većinskog naroda, prije svega ministrica vanjskih poslova i svi oni koji su dolazili u Brisel i zagovarali sve ono što nema veze sa Bosnom i Hercegovinom, njezinim kandidatskim statusom, udaljilo je Bosnu i Hercegovinu od tog statusa. U ovom trenutku, zahvaljujući naporima vlade Andreja Plenkovića i nama u Europskom parlamentu, Bosna i Hercegovina dobila je još jednu šansu, a to je dogovor oko izbornog zakona, provedba presude Ljubić, kako bi se donijela konačna odluka o kandidatskom statusu i zemlji vratio neki balans koji ona u ovom trenutku nema. Nadodaje kako međunarodna zajednica konačno mora preuzeti odgovornost za ono što je činila proteklih 20 godina. Kako sada stvari stoje, prva adresa za ispravljanje odnosa je visoki predstavnik, politička figura kakvu ostale zemlje ne poznaju i koja ne može dugoročno biti dio države koja bi stremila ka članstvu. Ono što visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini jeste i ono što on ima kroz svoje nadležnosti, itekako podsjeća na istorijski apsolutističke monarhije, na raznorazne diktature, jer samo u diktaturama, apsolutnim monarhijama i sličnim režimima smo imali mogućnost da jedan čovjek može da poništi narodnu volju, da jedan čovjek može da smjenjuje i postavlja političare na izborne funkcije itd. Tako da ovakva figura, ovakva institucija koju imamo u Bosni i Hercegovini jeste jedan, i nažalost moram to tako reći, neokolonijalni objekat, moderni neokolonijalni objekat koji je Dejtonskim mirovnim sporazumom instaliran u Bosnu i Hercegovinu, odnosno u Dejtonskom sporazumu on nije imao ovakve nadležnosti, to je bila jedna međunarodna medijatorska funkcija, dok naravno nakon konferencije u Bonu i konferencije u Madridu dobili smo ovo nasilje u okvirima međunarodnog prava. Jasna pravila igre za članstvo ili pravna logika nisu uvijek dio realnosti u kojoj živimo. Samim time, kada prava nisu zajamčena, za njih se treba dostupnim sredstvima izboriti, počeš i od masovnog artikuliranja volje na izborima. Ta odgovornost nije samo na političarima u Bosni i Hercegovini, ta odgovornost za koju visoki predstavnik i čitava međunarodna zajednica primaju iznimno velika novčana sredstva u ovom trenutku, znači to je jedna preventivna diplomacija, ali mora preuzeti tu odgovornost. A onda će i Hrvatska kao zemlja članica i vijeća i biti ta koja će najveći biti odvjetnik da dobije taj kandidatski status, a i da što prije napreduje ka Europskoj uniji. Usuglašena vanjska politika Bosne i Hercegovine ne postoji. Ona se neće ni postići dok se multinacionalni karakter države ne bude poštivao na papiru i u praksi. Europa u svom dvorištu ima najbolje primjere, no u BiH i za sada ne primjenjuje. Dan je općine Kupres. Obilježen je polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća palim hrvatskim braniteljima na središnjem spomen obilježju, nakon čega je održana svečana sjednica općinskog vijeća na kojoj se osvrnulo na učinjeno u proteklom razdoblju, ali i otkrili planovi za dalje. Na spomen obilježju u spomen parku u Kupresu danas su vijence položili brojni hrvatski dužnosnici iz cijele Bosne i Hercegovine i Hrvatske, od udruga proisteklih iz Domovinskog rata pa do gradova i općina koji imaju prijateljske odnose s Kupresom. Svi su se prisjetili koliko su žrtvu dali branitelji za ovaj narod da danas živi u slobodi. Da nije bilo žrtve poginulih branitelja i ovih koji su preživjeli, ne bismo mi ni danas u ovakvom ozračju niti bili u Kuprosu, i tako da ovaj dan je poseban, ne samo što je on i rođena, nego evo i na način na koji je ova općina konačno počela živjeti. Iako se zalažu za što bolji život, danas je bilo govora i o neravnopravnosti hrvatskog naroda u BiH.
Kandidatkinja Hrvatskog narodnog sabora istakla je kako je na Kupresu pokazano zajedništvo hrvatskog naroda, a posebno je pozdravila hrvatske branitelje. U trenutku kada mi još uvijek nismo ostvarili svoju ustavnu jednakopravnost sa druga dva naroda, ali duboko uvjerena da zajedništvom kroz Hrvatski narodni sabor i cijeli hrvatski narod, da ćemo učiniti sve i istrajati na toj borbi i ostvariti našu ustavnu jednakopravnost, jer samo ustavna jednakopravnost u Bosni i Hercegovini sva tri konstitutivna naroda jamči njenu sigurnost, njenu opstojnost, njenu europsku budućnost. I samo na takvim temeljima možemo graditi i bolju, prosperitetniju i Bosnu i Hercegovinu koja će biti jednako dobra za sve njene narode i sve njene građane. Kroz proteklih godinu dana u obnovu dvorane i utopljavanje zgrade osnovne škole uloženo je oko 400 tisuća maraka. Projekt je sufinancirala Vlada Republike Hrvatske uz Vladu Federacije BiH. Lijepo je da djeca imaju uvjete za dobar razvoj, za sve ono što im je potrebno na putu kroz odrastanje, i Vlada Republike Hrvatske, Središnji državni ured, kao i do sada i uvijek će biti uz općinu, dakle uz djecu, uz uopće pripadnike hrvatskog naroda, u cilju, rekao bih, što bolje svakodnevnice, što boljeg života, što kvalitetnijeg, onih uvjeta koji su potrebni da bi ljudi tu ostali, da bi živjeli, da bi mogli imati djecu, obitelji, da se razvijaju onako kako to Bog zapovijeda. A plan je da se u zajedničkoj suradnji izgradi i dječji vrtić na Kupresu. Treba reći kako su se kroz prethodna tri dana organizirala sportska natjecanja, kulturni programi, te je slavljena sveta misa u župnoj crkvi Svete obitelji u Kupresu. U Londonu je održan pogreb preminule britanske kraljice Elizabete II. Povorka s lijesom krenula je nešto prije podne iz Westminsterske palače, gdje su joj britanski građani proteklih dana odavali počast. Procjenjuje se kako je pogreb kraljice Elizabete pratilo oko 2 milijuna ljudi na ulicama Londona i oko 4 milijarde ljudi putem ekrana. Na državnom ispraćaju kraljice Elizabete II. Jednom od najvećih logističkih izazova u britanskoj povijesti bilo je 2000 gostiju, među kojima više stotina stranih državnih dužnosnika i članova kraljevskih obitelji. Među ostalim tu su bili japanski car Naruhito, francuski predsjednik Emmanuel Macron, američki predsjednik Joe Biden, kanadski premijer Justin Trudeau. Uz državnike, političare i monarhe pogrebu je nazočilo i 200 ljudi koje je kraljica odlikovala u lipnju ove godine, u prvom redu zdravstveni djelatnici angažirani u pandemiji COVID-a. Kraljica je pokopana u večernjim satima u kapeli Svetog Jurija pokraj dvorca Windsor. Pogreb je osiguravalo više od 10.000 policajaca iz cijelog Ujedinjenog kraljevstva. Nadbiskup Justin Welby naglasio da njezino pokojno veličanstvo nije bila primjer zbog svog položaja ili ambicije, već zbog onoga koga je slijedila. Znam da njegovo veličanstvo dijeli istu nadu i vjeru u Isusa Krista, kao i njegova majka, isti osjećaj služenja i dužnosti. Godine 1953. kraljica je započela svoju krunidbu tihom molitvom upravo ondje na glavnom oltaru. Njezina odanost Bogu bila je prisutna i prije nego što su njoj postali odani. Njezino služenje tolikim ljudima naše nacije, Commonwealthu i svijetu imalo je svoj temelj u njezinom slijeđenju Krista, samog Boga, rekao je Justin Welby. Nakon 2 minute šutnje za kraljicu oglasile su se trube za posljednji pozdrav. Otpjevana je nacionalna himna, a kraljičin gajdaš izvoj tužaljku. Nakon što je završen državni pogreb slijes s tijelom Elizabete II. Iznesen je iz Westminsterske palače. Put je nastavio kroz London do Wellington Archa, odakle je kraljica krenula na svoje posljednje putovanje prema dvorcu Windsor, gdje je i pokopana. Kongres lokalnih i regionalnih vlasti Vijeća Europe organizira Europsku konferenciju o demokratskoj obnovi, koja će se održati 20. i 21. rujna u Mostaru. Konferencija će diljem Bosne i Hercegovine, ali i ostatka Europe, okupiti lokalne vlasti, načelnike i predsjednika Vijeća Europe. U današnjoj posjeti izaslanstva Vijeća Europe povodom trodnevne konferencije pružit će se podrška u implementaciji akcijskog plana usvojenog na osnovu preporuka građana Mostara. Sudionici razmjenjuju mišljenja o ključnim trendovima zajedničkog upravljanja i inovativnog sudjelovanja u kreiranju politika između lokalnih vlasti i građana. Naravno da će grad Mostar pružiti, znači, mogućnost građanima grada Mostara da kroz skupštinu građana, koja će se naknadno u sljedećim periodima održavati, znači ne samo ove godine, već u narednim godinama,
da se građanima pruži prilika da sve one potrebe lokalne zajednice, odnosno dijela grada gdje žive, da mogu predložiti rješenja, odnosno prijedloge koji će doći na Gradsko vijeće grada Mostara. Ovo je jedan nastavak saradnje, dobre saradnje između grada Mostara i Vijeća Europe, kojima se zahvaljujem što su prepoznali u Mostaru jedne nove vjetrove koji pušu, pozitivne vjetrove i trendove. I na početku da kažem da mi je posebno zadovoljstvo što Mostar više nije spominjan kao grad slučaj, već grad nekih pozitivnih pomaka koji se dešavaju od izbora u gradu Mostaru i uspostave novog gradskog vijeća i novog gradonačelnika u gradu Mostaru. Da je Mostar prepoznat kao grad prilika svjedoči i činjenica da će njegov primjer biti predstavljen na prestižnom događaju u Strasbourgu, na svjetskom događaju demokracije u studenom. Tamo će se moći predstaviti ovo iskustvo sa skupštinom građana u evropskim pa i svjetskim razmjerima. Mi ćemo nastaviti da podržavamo građane Mostara i gradske vlasti, demokratski izabrane vlasti. Ovo je ključni trenutak i za samo Vijeće Europe da pokaže da se upravo građani uključuju u rješavanje problema, što je i cilj projekta. Želim reći koliko je ovaj kongres važan projekt, jer Mostar nije samo slučaj nego rješenje i ovdje je pokazano koliko se situacija može riješiti, jer se u rješavanju problema mogu uključiti i građani. Građanima Mostara pruža se prilika izabrati demokratsku vlast, a poseban je naglasak na skupštini građana. Pričat će o problemima bitnim za grad. Vijeće Europe sve će činiti da ovakav projekt i podrži. Dolazeći iz Sjeverne Irske, moram reći da imam određenu empatiju prema gradovima koja su prošla određeni sukob. Došao sam do ovaj grad ohrabrim kako bi krenuo jednim drugim putem. Ovo je prilika da građani sudjeluju u demokratskom procesu. Projekt inoviranje demokratskog sudjelovanja na lokalnom nivou u Bosni i Hercegovini ima za cilj unaprijediti kvalitet lokalne demokracije i stvoriti mogućnost građanima da se uključe u inovativne participativne procese, promovira nove demokratske pristupe, otvorenu vlasti, javnu etiku. Sajam poljoprivrede, prehrane i turizma Dani šljive Prozor Rama nakon 2 godine pauze zbog pandemije ponovno je otvorio svoja vrata. Svečano su ga otvorili generalni konzul Republike Hrvatske u Mostaru Marko Babić te načelnik općine Prozor Rama Jozo Ivančević. U Rami na 15. Međunarodnom sajmu poljoprivrede, prehrane i turizma, poznati kao Dani šljive, danas i sutra svoje proizvode predstavit će preko 70 izlagača iz cijele Bosne i Hercegovine, pa i šire. Izlažemo naše proizvode. Znači, dugi niz godina se bavimo od preradom ljekovitog bilja, imamo puno tih proizvoda. Čajevi, tinkture, kreme sa ove strane, razne likere, rakije. Voće i povrće, prerada isključivo mog voća i povrća. Eto, to mi je jednostavno i hobi i malo dobro dođe kad je parac se poveća. Prepoznaju ljudi šta je domaće, šta je organsko, prepoznaju ljudi. Manifestacije poput ovih za neku klijentelu koja već mene upoznala, pokušavam da donesem nešto, da predstavim nešto što je obilježje moga zavičaja, da tako kažem. U ovoj prigodi, znači pored mojih redovite palete proizvoda, tu se nalazi vlašički sir. Kažem vlašički, namjerno ne kažem travnički, zato što su iz Travnika po pravilu uvijek bili nakupci, a ljudi su proizvodili sir na vlašću. U pitanju su destilati, tinkture, likeri, prerađevine voćne, kao što su recimo džemovi, sirće divlje jabuke, rukotvorine i tako dalje i tako dalje. Tako da kompletna moja paleta se znači uklapa u sajamske manifestacije koje imaju predznaku privredno, poljoprivredno ili turističko obilježje. Prozor Rama kraj je nadaleko poznat po uzgoju šljiva, zbog čega je ova manifestacija upravo nosi naziv Dani šljive. Tako je općina Rama pokrenula projekt revitalizacije voćnjaka šljiva. Projekt razvoja šljivarstva je već jedan zreo projekt. Ove godine ćemo imati nagrađen najbolji voćnjak koji je već došao na rod, jer se projekt provodi od 2017. godine. I zasađeno je do sada oko 90 hektara novih nasada šljive, a sve radimo zato što je šljiva koja je u Rami bila uvijek poznata i po kojoj je Rama bila poznata,
Ta šljiva je bila obolila od šarke i trebalo je nešto činiti da se revitaliziraju ti voćnjaci. Mi smo ovi, rekao bi, godina 90 hektara novi nasada šljivika zasadili, tako da je ovo jedan vid poticaja našim ljudima koji se bave poljoprivredom, da i na neki način povežemo sa daljnjim ulaganjima, a sami poticaje, subvencije općine Prozorama u svakom slučaju dosta toga daje za proizvodnju i zdrave hrane, znači poljoprivreda, ulaganje u turizam, i tako da se na neki način svima skupa pomogne traženje nekog novog tržišta van naše općine. I evo, mislim, u tom smislu općina Prozorama subvencionira svoje proizvođače. Nakon dvogodišnje pauze zbog pandemije, sajam u Rami je ponovno otvoren, a upravo su ovakve manifestacije odličan način za prezentaciju svojih proizvoda, a na kraju za sklapanje novih poslovnih suradnji. A turističko-kulturno-gospodarstvena manifestacija Dani berbe grožđa završena je sinoć u Čitluku s svečanim programom koji je okupio veliki broj ljudi iz cijele regije. Ova manifestacija tradicionalno se održava od 1955. godine kao vrlo značajan događaj za čitavo Brotnjo i njegove žitelje. Svečanim mimohodom od zgrade srednje škole dr. Slavka Barbarića započelo je otvaranje manifestacije Dani berbe grožđa 2022. Na Bročanskom trgu manifestaciju su otvorili Borjane Krišto i načelnik Čitluka Marin Radišić u društvu bročanskih vinara. Tako sam i danas i poželjela da u budućnosti ova manifestacija uistinu sa svojim sadržajem preraste i dobije karakter međunarodne manifestacije. Ovdje smo zapravo zbog trganja trsa i vinogradara i naravno naših vinara. Danas su tu oni da predstave vrhunska vina hercegovačka i naravno uz to bogatu gastronomsku ponudu. Evo, nakon dvije godine stanke zbog koronavirusa, evo ponovo imamo Dane berbe grožđa, ono je punom obliku. Za ova tri dana imali smo stvarno jedan izuzetno bogat program. Imamo šta pokazati ovdje, a večeras evo, na trgu, nakon svečanog otvaranja, kušamo ovdje vina naših vinara i kasnije uz nastup najboljih hrvatskih amburaša zaključit ćemo u godišnje Dane berbe grožđa. Kako je vino? Vino je odlično. Unatoč velikoj suši koja je bila i koju vinogradari uspoređuju s onom iz 2011. ipak imaju razloga biti zadovoljni. U ovom brotnju našem upala je blagoslovljena kiša i popravila stanje u vinogradima. Berba nam je sada negdje oko polovice, tako već smo ubrali određene količine grožđa koje ćemo usmjeriti u vrhunsko vino i male neke serije, tako da kažem, koje jednostavno mogu se ove godine iznjedriti, jer je kvaliteta iznad prosječna. Ne prosječna, nego iznad prosječna. Kad je u pitanju vino, nikad previše manifestacija. Vino traži druženja i nekako se vino lako uklopi, a i mi uz vino malo volimo pričati. Dani berbe grožđa mnogo znače žiteljima Brotnja. U novije vrijeme, kad je turizam sve prisutna grana, ova manifestacija daje dodatnu turističku ponudu Čitluku i Hercegovini. Oni su ponosni na bročanske podrume sa suvremenim kušaonicama koji iz godine u godinu imaju sve veću posjećenost. Uoči posljednja dva kola Lige nacija, reprezentacija Hrvatske sa 7 bodova drži drugo mjesto u skupini iza vodeće Danske koja ima 9 bodova. Treća je Austrija sa 4 boda, a posljednji su svjetski prvaci i branitelji naslova Francuzi s 2 boda. Hrvatska bi s 2 pobjede osigurala prvo mjesto i plasman na završni turnir Lige nacija koji je na rasporedu u lipnju iduće godine. Ponovo smo se okupili, čeka nas 2 utakmice. Tijekom dana bi svi oni igrači koji su bili na popisu trebali doći do treninga. Nadam se svi zdravi, svi spremni. Imamo malih problema sa Erlićem koji nije igrao 2 tjedna, koji je ozlijeđen mišić, ali on će doći pa ćemo vidjeti situaciju kako bude sa njim. Od onoga popisa koji je bio probitan, Sučić će ići u mladu reprezentaciju, a Šutalo i Stanišić ostaju u A reprezentaciji.
čekaju nas dvije važne, teške utakmice. Danska koju smo pobijedili tamo u Kopenhagenu i po meni mislim da je to ključna utakmica za prvo mjesto. Ona nam, eventualna pobjeda i tri boda, nam otvara vrata prvoga mjesta i Final Foura u lipnju, što bi zaista bilo sjajno. Ali opet, kad gledamo Ligu nacija, ona je bitna i zbog ždrijeba za Europsko prvenstvo koje je u listopadu. Bolji plasman u Ligi nacija nosi nam bolji ždrijeb za Euro. Tako da imamo puno motiva, puno stvari zbog kojih trebamo zapeti, zbog kojih trebamo ostvariti dobar rezultat, a pogotovo mislim na ovu prvu utakmicu protiv Danske u Zagrebu, da je to jako bitno i ključna utakmica. Proteklog vikenda odigrano je 11. kolo nogometne premijer lige BiH. U hercegovačkom derbiju Široki je svladao Poslušje rezultatom 1-0, dok je Zrinski u Mostaru pobijedio Igmana rezultatom 4-0. Nogometaši Širokog Brijega ostvarili su još jednu minimalnu pobjedu. Ovoga puta izabranici Ivice Barbarića u hercegovačkom derbiju svladali su Poslušje rezultatom 1-0. Jedini pogodak postigao je Mihajl Kuprešak u 51. minuti susreta. S nova tri boda Širokobriježan su ponovo zauzeli prvo mjesto. Mi smo znali da je Poslušje jedna dobra ekipa, ali ovom prilikom mojim momcima treba kapu skinuti od srca i čestitati, koji su 1-0 izdržali. Poslušje je malo drugo poluvrijeme stiskalo. Mislim, to je pravi derbi, odlučivale su nijanse, moglo je otići na našu stranu više razlike, a moglo je Poslušje se vratiti. Mislim, sve u svemu, mi smo zadovoljni s tri boda, a Poslušju želimo sve najbolje u daljem natjecanju. Moje mišljenje je da mi nismo zaslužili poraz, da smo stvarali šanse, da smo dobro igrali. Bidma je Široki svoje šanse, naravno. Mene je žao što smo mi izgubili utakmicu. Ja čestitam svojim momcima kako su odradili tu utakmicu. Su neke stvari koje smo radili ovaj tjedan su ispoštivali. Došli smo dosta puta, znači, u te završnice od 20 metara, gdje nažalost nismo realizirali sve te dobre akcije koje smo imali. Žao mi navijača koji su došli u velikom broju Poslušja. Nama slijedi stanka kao i svima u ligi i trebamo se, znači, podići i nastaviti raditi. Utakmica u Mostaru između Zrinskog i Igmana bila je jednosmjerna. Momčad Sergija Jakirovića povela u 37. minuti susreta golom Marija Čuže. U drugom poluvremenu Mostarci su potvrdili pobjedu, a golove su postigli Jakovljević, Bilbija i Jukić. Trener Zrinskog Sergija Jakirović nije krio zadovoljstvo nakon utakmice. Pa mislim da smo odigrali jako dobru utakmicu, da smo kontrolirali od prve do 90. minute sve, da smo mogli puno ranije otvoriti Igman koji se organizirano branio dobro. Načeli smo iz prekida, drugo poluvrijeme otvorili jako brzo s dva gola i sve poslije je bilo, ajmo reći, odrađivanje utakmice do kraja. Peta utakmica u 15 dana, 4 pobjede, jedna izgubljena. Potpisao bi odmah do kraja sezone, stvarno svaka čast momcima, na fokusu, na svemu, događaju se stvari u nogometu svakakve, ali evo, mi smo stvarno, moramo biti prezadovoljni sa onim učinkom kojeg smo ostvarili. Nogometašu Premijer Lige Bosne i Hercegovine očekuje reprezentativna pauza zbog utakmica u Ligi nacija. U 12. kolu Zrinski dočekuje Slobodu, dok će Široki na Pecari dočekati Tigmana. Poslušje gostuje Veležu. Dodajmo kako Ferdo Milin od danas više nije trener Poslušja, a iz kluba su izvijestili kako će ekipu do daljnjega voditi prvi pomoćnik Goran Granić. Toliko u Dnevniku, želimo vam ugodnu večer uz televiziju Herceg Bosne.